Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. Večerašnju emisiju u cijelosti smo posvetili nogometnom klubu Osijek. Razloga je više. Pripreme su počele u gradskom vrtu jučer. Ekipa Sportikosa Osječke televizije je naravno bila u gradskom vrtu. Pa pogledajte što se sve izdogađalo. Iako se u gradskom vrtu najavljivalo zvučno njemačko trenersko ime, novim trenerom osječkog nogometnog prvoligaša imenovan je Dražen Besek. Riječ je o 52-godišnjem Varaždincu koji je pored Varteksa i zagrebačkog Dinama igrao u Francuskoj, Danskoj i Austriji. Besek je u HNL-u trenirao Varteks, Zagreb i Slaven Belupo, a radio je u Poljskoj, Sloveniji i Kini. Prvi izbor novog člana uprave NK Osijek, zaduženog za struku Mirsada Kerića, bio je prošlosezonski trener njemačkog HSV-a iz Hamburga, Jožef Zimbauer, koji je u nedjelju navečer definitivno odbio Osijek, pa je doslovce preko noći uskočio Dražen Besek. Napravio bi jednu kratku rekapitulaciju zadnjih 48 sati, ali prije toga bi se zahvalio svim medijima, svim novinarima, koji su pratili ovih zadnjih 7 dana Anke Osijek, što su zaista održali svoju riječ, što su na neki način i bili naš partner i nisu ni pokušavali da nađu mogućeg trenera koji dolazi iz Njemačke, jer nam je to puno pomoglo, jer je samo jedan natpis ili samo jedan intervju gdje bi se spomenulo da je to Jozef Zimbauer bi nam apsolutno odmah sve šanse uništio da ga dovedemo iz Hamburgera. Još jednom puno hvala medijima i to pokazuje isto jednu sinergiju, jednu pravu suradnju između NK Osijeka i između njih. Dakle, trener je ovdje već bio 3 dana, malte ne u top secret akciji je pogledao i stadion i uvjete i grad, već smo imali i kao što je neko u medijima i već naslutio, smještaj ovdje u vrtiću internacionalno. Imali smo kuću, to je stan koji bi se njemu iznajmio. Imali smo već auto koji bi mu bio stavljen na raspolaganje. Sve je već stajalo. On je pristao, mi smo se dogovorili i što se tiče financijskih uvjeta, iako je on imao velike kako se kaže, redukcije svog ugovora, međutim sve je dogovoreno. On je bio prekjučer na prvom razgovoru sa menadžerom kluba Hamburga Sportsvereina, s gospodinom sa menadžerom kluba i on mu je naglasio da nema šanse da preko njega živoga izađe iz kluba jer je u godinu dana samo doveo 5 igrača iz druge ekipe u prvu ekipu Hamburgera i povećao im vrijednost sa 1 milijun eura na 10 milijuna. On je zamolio ipak da dođe do predsjednika. Menadžer HSV-a je rekao jedino možeš dobiti zeleno svjetlo od predsjednika i najvećeg sponzora kluba. Taj sastanak se jučer održao u ranim poslijepodnevnim satima i ja sam dobio poziv od glavnog čovjeka Hamburga Sportsvereina u kojem me on obavještava da nažalost nema nikakve mogućnosti da pusti tog trenera iz ugovora. Zahvalio sam mu se, on se meni, ostali smo u kontaktu i vidit ćemo se u toku sljedećih mjesec dana i na jednom sastanku koji je isto za naš klub vrlo bitan. Dakle, ja sam naravno, pošto sam ozbiljan, već radio neke predradnje i već prije 15 dana razgovarao sa gospodinom Besekom, da li je zainteresiran za suradnju i šta za njega znači NK Osijek. On je odmah od prvog dana, od prvog razgovora naglasio da bi to njemu bilo iznimna čast, da je za njega vrlo, vrlo važna atmosfera oko kluba, da se nogomet igra za navijače i da je tu Osijek klub to što on sebi zamišlja, di on želi da se dalje razvija. Dakle, odmah u istom trenutku sam kontaktirao gospodina Beseka koji je bio na odmoru sa suprugom u Austriji. Njegove riječi samo bile kad ja trebam biti na prozivci, kad se mi vidimo u Osijeku. Tako da je to neka kronologija zadnjih 48 sati. Još jednom vam se svima toplo zahvaljujem i mislim da to pokazuje i vašu veličinu i naše zajedništvo NK Osijeka i medija. Nisam puno razmišljao, zato jer Osijek ima navijače. I navijače koji su jedna obaveza klubu. Sigurno je da
svi u Osijeku su gladni dobrih rezultata i velikih utakmica. Pred Osijekom je očito još jedna zahtjevna sezona, slična dvijema prethodnima u kojima se doslovce u zadnjim minutama osigurava ostanak. Sada je Vojnović već praktički otišao u Tursku, a gradski vrt su još napustili igrači Borna Barišić, Laštro, Čuljak, Jamak, Mešanović, Lončarić, Vukobratović, Anef, Platero, Pev i Špikić. Ne bi se želio vraćati na prošlu sezonu i što je bilo, to je prošlost. Došao sam ovdje graditi mostove, razvijati prijateljstva i pokušati zajedno sa svima, zajedno sa prije svega navijačima, napraviti jednu pozitivnu stvar. Da li ću u tome uspjeti, vrijeme će pokazati, ali dolazim otvorena srca i 100% spreman da se stavim na raspolaganje klubu. Pred bijeloplavima je samo 28 dana do 11. srpnja i početka novog prvenstva. Sigurno je da je vrijeme kratko, ali i pauza je bila kratka. Tako da nećemo puno vremena trošiti na nekakvu fizičku pripremu tih igrača. Pripremat ćemo se kroz utakmice, kroz u stvari taktičke vježbe, da nećemo puno gubiti vremena, da sad imamo nekakve bazične pripreme. Mislim da igrači koji su na raspolaganju i koje ćemo tu zateći, da ćemo ih brzo uklopiti u naše razmišljenja. Njemački investicijski fond HFK, koji iz 29% dioničkog udjela treba ući u vlasničku strukturu nogometnog kluba Osijek, trebao bi donijeti financijsko i igračko osvježenje u gradski vrt. Dragi moji ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Koma i ostali ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Gospodo, ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije, molim vas na pažnji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Lijepi pozdrav svima, ja sam Davor Dretar Drele i ja uživam gledati emisiju Sportikos na Osječkoj televiziji, vjerujem isto kao i vi. Gledajte Sportikos, živite zdravo, bavite se sportom, pa će i vaše tijelo biti tako lijepo kao moje. Evo, poštovani gledatelji, nakon ove priče iz gradskog vrta vraćamo se u studio. Ja sa radošću ovdje pozdravljam novog trenera osječkih bijelog plavih, gospodina Dražena Beseka. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Gospodin Besek, kakvi su prvi dojmovi? Kao što ste sami rekli, samo ste se malo spustili nizvodno Dravom, dvjestotinja kilometara, i svoj barokni grad Varaždin zamijenili Osijekom. Ovdje imate puno sportskih prijatelja sa nogometnog Travnjaka, jako ste dobro primljeni što se tiče navijačkog pa i nekog medijskog miljeja. Kako se vi osjećate evo nakon prve noći prospavane u Osijeku? Pa moram vam reći, prije svega želim sve pozdraviti i navijače i sve građane Osijeka. Ja kao da nisam niti otišao iz Varaždina, zato jer imaju nekakve dodirne točke i Osijek i Varaždin, i stvarno se u Osijeku sam uvijek dobro osjećao, a i ovaj jučer kad sam stigao, sve kao da sam kod kuće. Tako da za aklimatizaciju ili za nekakvo privikavanje stvarno mi nije potrebno vrijeme. Nemam puno vremena za rad da neke stvari dovedemo na željenu razinu, tako da prionuo sam poslu i želio bih da nakon godinu, dvije, tri, pet možemo razgovarati u jednom puno ljepšem ozračju što se tiče rezultata NK Osijek. Nakon duge i uspješne igračke karijere koju su obilježili početci Varteks u Varaždinu, Zagrebački Dinamo, igrali ste u inozemstvu, početak igračke karijere simpatično i simptomatično. Igrač, trener, dvostruka uloga upravo u Varteksu 1998. godine. U Hrvatskoj ste još radili u Čakovcu, uveli ste Čakovec u prvu ligu. Radili ste još u Varteksu, u Zagrebu, u Slaven Belupu. Evo, Osijek kao ova nova stepenica u HNL-u, pretpostavljamo, barem po tradiciji i po nekadašnjim uspjesima, ipak
stepenica više od ovih, ne omalovažavajući te klubove, ali ipak u tom tradicijskom smislu Osijek ipak jedan korak naprijed. Gledajte, za mene je Osijek veliki klub. Osijek je velika četvorka u Hrvatskoj i meni nije bilo ni jednog trenutka dilema kada sam s gospodinom Kerićem razgovarao, kada me nazvao, da bih ja razmišljao da li može ili ne može. Mene je samo interesirao projekat. Da li je projekat pozitivan, da li je projekat razvojan i koliko ću ja u tom projektu moći sudjelovati sa svojim idejama. Znači, nije tu bilo puno dileme. Ono što je bilo iza mene i igrački i trenerski, kad se sjetim i vratim unazad, to je već više od 15 godina da sam trener. Imam iskustvo, znam kako se u ovim situacijama treba ponašati. Znam da to nije lako, znam da i neće biti lako niti mojim suradnicima, niti ljudima koji će biti vezani uz naš posao. I bit će i razočarenje, bit će ljudi koji neće biti zadovoljni mojim odlukama, ali u ovom sportu, u ovom poslu se mora voditi računa da je na prvom mjestu selekcija i na svim razinama, znači kako na trenerskoj, kako u radu u klubu i onda u igračkom, jer jedino to može nama donijeti rezultat. Rezovi nisu jednostavni, neće tu biti drastičnih rezova, ali selekciju prije svega u igračkom kadru, a onda ćemo dalje vidjeti u organizacijskom smislu što se treba i što se može poboljšati. Recite, to je surovi nogometni profesionalizam. Da li vas je možda malo zasmetalo, vjerojatno i ne, neke se stvari događaju u sekundama preko noći doslovce. Evo bili ste uvjetno rečeno neka druga opcija NK Osijeka. Gledajte, ja nisam to tako doživio iz jednog razloga. Kada ja komuniciram i kada me netko nazove, obično ti ne kažu koja si ti opcija. I obično ti pita da li se ti slažeš ili ne slažeš. Ja sam prepoznao ovdje projekat. Ja ne mogu ljudima u klubu i gospodinu Keriću ili bilo kome drugome zamjerit ako ja nisam bio prva opcija. Zato jer svaki ima svoju viziju, svaki ima svoj način razmišljanja i tu su i ljudi koji su sada ušli u klub kao sponzori i oni isto sigurno žele imati jednu sigurnost i staviti čovjeka kojega poznaju. Tako da ja se s tim uopće ne opterećujem. Za mene je jedino važno ono što ću ja napraviti i kakvu ću podršku imati od ljudi koji su mene angažirali. Imate li neki trenerski uzor ili više njih od koga ste najviše upijali tijekom igračke karijere, eto i trenerske? Pa promijenio sam puno trenera i izabrao sam odmah na početku, a to je bilo i razlog kad sam bio i trener igrač u Varteksu, u kojem smo imali veliki uspjeh odmah na samom početku jer smo prezimili u Europi. I onda sam mislio da znam sve u nogometu, a u stvari nakon nekih godina se ti vratiš nazad i počinješ još više studirati taj trenerski posao, jer to sasvim nešto drugo. Ali prva vodilja sigurno mi je bila da pokušam napraviti svoj stil, svoj način rada i svoj način razmišljenja. Koristio sam iskustva svih trenera koji su me trenirali, ali pokušao sam da ni jednoga ne oponašam. Pokušao sam biti prije svega pravedan prema poslu kojim se bavim i da nikoga ne povrijedim. Zato ne mislim da one igrače koje sam ja otpisivao, one ljude kojima sam se ja možda zamjerio, što sam iznio svoje mišljenje, jer mislim da mora biti sukob mišljenja u našem poslu. Tako da za uzore, teško mi je reći da bi, ja bi sad mogao spomenuti na primjer Krojfa, ali ja nikad nisam razgovarao sa Krojfom, ali mi se način i stil igre koji je on preferirao su bili najbliže mojim razmišljenjima. Prošao sam sve pozicije u ekipi u svojoj igračkoj karijeri i pokušao sam iskustva s tih pozicija sada prenijeti kao trener na svoje igrače koje sam trenirao. Negdje je bilo više uspjeha, negdje manje uspjeha, negdje su klubovi to prepoznali, neki nisu. Tako da teško je govoriti da bi neki put od nekog trenera i neku viziju trenera htio ja sprovoditi. Išao sam svojim putem, nisam bio ničiji lobi, možda to i nije dobro u Hrvatskoj, ali želim biti svoj.
želim biti svoj, želim na svoj način polučiti rezultat i živjeti sa neuspjehom. Da li ste se možda čuli i kontaktirali sa Ivom Šuškom, svojim prethodnikom na klupi NK Osijeka? Da li ste uopće razgovarali s njim, da li ste imali neke informacije ili kako ste sliku, evo ovako na brzinu ovih možda par aktivnosti okupljanja, kako ste sliku stvorili općenito o aktualnoj momčadi NK Osijek? Da, dobio sam čestitke sa raznih strana i od trenerskih i od struke i nažalost, još nisam kontaktirao gospodina Šuška, ali sigurno ću s njim obaviti jedan razgovor jer on ima jako dobar uvid u sve pore u nogometnom klubu, tako da ću sigurno koristiti njegove iskustva i iz samog razloga da ne trošim vrijeme na neke stvari koje mi on može odmah izdiktirati. Tako da ću koristiti sve moguće informacije koje bi mi pomogle da što brže dođemo na jednu razinu profesionalnosti koja bi nam omogućila jednu ozbiljnost i jednu konkurentnost sa svim ostalim ekipama u ligi. Zatekla vas je puna slačionica bijelo-plavih, jako puno igrača i brojčano, ali svega njih možda 6-7 koji su bili standardni ili užem krugu od prošle sezone. Mladost. Ovdje je velika mladost. Potencijal sigurno postoji, ali... Ali vremena nema. Vremena nema i taj potencijal ne može se razvijati bez iskustva. I sigurno je da mi moramo povući korake da tim mladim igračima, tim igračima koji su neki puta nestrpljivi, omogućimo da sazrijevaju kraj vrhunskih, ajmo reći, igračima ipak sa više iskustva i da njima omogućimo da taj teret odgovornosti ne bude toliko na njihovim leđima, nego da teret odgovornosti nose igrači koji su već prošli nekakvo kreševo u Hrvatskoj ligi ili u inozemstvu, da ipak ih oni rasterete jednog opterećenja greške, da ih se jedna greška ili nekakav kontinuitet ili ne daj Bože nekakva mala kriza ne sputava njih u njihovom razvoju i da iz njih mi napravimo u stvari jedan kapital od kluba. Recite, vremena nema, pripreme neke optimalne, kažu treneri bi trebali trajati barem 5 tjedana. Ovdje ima svega možda niti puna 4 tjedna, prvenstvo počinje već 11. srpnja. U nezgodnom ste nekom tjesnacu, znači vrijeme brzo ističe, treba stvarati novu momčad praktički, igru, a očekuje se rezultat. Pa gledajte, ja sam već za ovu subotu organizirao jednu lakšu utakmicu, ali isključivo zato da se kroz utakmice mi pripremamo. Igrači koji su ostali, oni nisu imali veliku pauzu. To su bile 2 sedmice pauze, znači na nekakvih 60% svi oni bi trebali biti. Imamo uz treninge koji su 2 puta dnevno zamišljeno da odigramo ih nekih 6-7 utakmica u ovom periodu. Nadam se da ćemo uspjeti otići na malo van Osijeka, da imamo jednu, rekao bih, atmosferu gdje možemo 24 sata komunicirati svi zajedno, da se osjetimo bolje, doće i novi igrači, da i oni osjete klub i da se jednostavno napravi jedna kompaktna cjelina gdje će se voditi računa o svom suigraču, gdje nećeš voditi računa samo o sebi, da se ipak mi nađemo da smo mi ti koji ne zaslužujemo da se borimo za opstanak. Mi ne možemo sada predvidjeti kakva će biti sezona, ali u ovom trenutku mi trebamo napraviti sve što možemo da napravimo jednu kompaktnu cjelinu, jednu cjelinu koja će biti odgovorna ne prema navijačima, ne prema gradu, nego jednostavno prema poslu kojim se mi bavimo, da mi iz tog posla, bez obzira što je situacija teška i financijska, ali da mi osjećamo jednu odgovornost tog posla gdje mi odgovaramo javnosti. Javnost će ocjenjivati naš rad, javnost će biti ta koja će kazati da li smo mi na dobrom putu ili nismo na dobrom putu.
Koji su to profili igrača koji su vam urgentno potrebni, a sigurno je da jesu, koje su to pozicije? Osijek je znao proteklih sezona se mučiti s neefikasnošću. Što je to što vam treba i da li uopće se može naći na tržištu domaćem ili stranom nešto što se može eto pod odmah dovesti? Pa gledajte, mi imamo jedan veliki potencijal u napadaču, mladom, malom Peroševiću, jel tako? Ali njemu treba netko ko će s njega, koji će njega rasteretiti. Dugi niz godina iz Osijeka su dolazili vrhunski strijelci. Od pokojnog Lukačevića, Grnja. Mislim, ja kad se sjetim kakovi su sve igrači igrali Šuker, Vlaović, Štehar. Neću njih, te mlade, za mene opće spominjati. Ali kakvi su tu igrači odrastali i da sad u jednom trenutku mi imamo problem efikasnosti. To je meni nepojmljivo. Ali mi ako krenemo od svake linije, i prošle godine je u defanzivi dobivano puno golova iz nekakvih grešaka koje su u profesionalnom nogometu neobjašnjive, nemoguće shvatljive. Tako da ja ne bih rekao određenu poziciju, ali kada gledamo tri linije koje mi u igri moramo koristiti, mi u svakoj liniji trebamo igrača. Ne samo da bi on nama digao kvalitetu pojedine linije i ekipe kao cjeline, nego jednostavno da bi jedna konkurencija, jedna rivalizacija dovela do toga da svaki igrač još daje više od sebe i dobiva više od toga što radi. Jer ovaj rad koji je sada, u kojem smo mi sada, znači mi smo danas drugi dan u treningu, ali to nije lagano u ovo vrijeme. Ali to je naš posao. Onaj koji ne može to istrpiti, on sam sebe otpisuje, ne otpisujem ga ja kao trener. Tako da sve ove pojačanja koje ćemo mi dovesti, ja ću biti toliko slobodan da budem pravedan prema svakom onom igraču koji je ovdje. Ali da mu dovedem jednu konkurenciju s kojom se on mora mjeriti. I koja mora biti na nivou više od onoga što mi imamo. Naravno, mi možemo pogriješiti, ali ta greška ne smije biti namjerna. Ja moram biti korektan prema ljudima koji su mi dali povjerenje da napravim jednu selekciju koja će iznjedriti prvih 11, prvih 18 i onih koji će se boriti da bi ušli među njih. Na drugim riječima, trebate pojačanja u svakoj od linija i obrani, i vezi i napad. Apsolutno. Apsolutno. Ako mi želimo ići nam, ja neću se igrati skrivača i kazati ovi su dobri, ovi su loši. Ne, ja moram biti realan prema svima. Ja ne mogu nekome reći, e ti si dobar, a on nema kapacitet da bude i da zadovolji moji kriteriji. Ja imam kriterij Vlaovića, Cvitanovića, Šukera, ne znam koga u napadu. Ja imam taj kriterij. Ja znam da ne mogu njih dovesti, ali moram težiti tome da napravim jednu sredinu koja će cijeniti rad, koja neće cijeniti guranje nekoga koji to ne može pokriti. Ja želim imati 20 ili 22 ili 3 sa golmanima igrača koji će imati povjerenja jedan u drugog i koji će znati da su oni ti koji su izabrani da ovaj projekat vode u jednom pravcu u kojem će onda oni imati najviše koristi. Nedavno je bilo rečeno da su u fokusu, odnosno da je akcent na zadržavanju Vojnovića kao lidera ove momčadi i budućeg eto iskusnog igrača koji je iznio znatan teret, Laštro u obrani, Čuljak kao prvenstveni, ništa od toga za sad nije realizirano. Da li imate u fokusu nekog igrača ili slobodnog na tržištu? Istina je da prelazni rok traje sve do kraja kolovoza, 31. kolovoza daleko je, ali s početkom rujna će već poodnaći jako daleko i prvenstvo. Da li će se stići sve to popuniti, ekipirati, izvući neki taj rezultatski optimum barem? I da li imate neke igrače već u fokusu? Da, gledajte, ja bih bio najsretniji kada igrači koji ste vi spomenuli bi ostali ovdje. Ili da su već sada tu s menom. Ali jednostavno nije bilo načina kako da zadržite igrača koji je slobodan. On ima svoj put i on želi riješiti neke svoje osobne, prije svega financijske egzistencijalna pitanja. I ja bih bio nepravedan kad bih rekao pod svaku cijenu oni moraju ostati, kad ih mi kao klub ne možemo zadržati. To ne ovisi o nama, to ovisi o njima.
S druge strane, to je propust kluba što nije, njih nije vezao na drugačiji period, to se drugačije radi. Sigurno je, ja ne bih sad želio baratati s imenima, ali ja imam u svojim bilješkama imena s kojima mi možemo podići tu kvalitetu. Koja ćemo realizirati, to ćemo vidjeti, ali imam viziju i znam profile igrača koji nama su potrebni. Da li će oni doći danas već popodne ili će doći sutra? Sigurno je da ćemo uzeti iz ovog bazena neke igrače, ali za njih ne mogu ja reći da će oni nama odmah biti od koristi, jer oni ako dođu iz treće lige, teško može biti odmah svi da su na nivou prvoligaškog igrača. Ali ja sam usmjeren i na to, a usmjeren sam i na igrače koji imaju iskustva, koji imaju iza sebe nekakav renome igrača koji može nama pomoć donijeti jednu kvalitetu više u ovom trenutku i koji može ovu mladost koju imamo sada u kabini podići na, na jednu razinu da se kontrolira ona energija i usmjerava ona energija koju mladost nosi, a da imamo iskustvo koju će tu mladost usmjeravati. Tako da, nemojte mi zamjeriti, ali o imenima u ovom trenutku ja ne bih želio izlaziti u javnost, zato jer onda se pojavljuju odmah drugačije situacije i nudi se još puno toga. A ja ne bih htio previše u širinu ići, jer onda ću izgubiti puno vremena, a ja bih želio da u ovoj sedmici ja već imam nekakav kostur i igrača koji će doći da ih pripremam za prvo kolo. Jer ja se želim natjecati od prvog kola. Ja neću sebi davati kredit da ja do 31.8. moram napraviti ekipu. Ja bih želio da od prvog kola ja imam one igrače na koji će biti oslonac i koji će biti nosioci, a ako će nam se poklopiti nekakvo ime koje bi nas još više moglo dignuti, onda ćemo o njemu razmišljati u tom periodu dokle traje prelazni rok. Da li je pred vas kao novog trenera postavljena neka letvica, kakve su rezultatske ambicije, što se treba ispuniti? Navijačka nadanja su da ove protekle dvije sezone su prošlost, da se ne ponove više, tako se reklo i prošle godine ovo doba, kada se doslovce i pretprošlo i ovo prvenstvo posljednje, u posljednjim minutama posljednje kola osiguravao ostanak. Da li vi imate neki barem rezultatski okvir gdje trebate, morate ili vi želite dovesti NK Osijek? Otvoreno ću vam reći. Jedini cilj koji je meni cilj u razgovoru kada smo se mi dogovarali bilo je da izbjegnemo turbulentne situacije. Znači da se ne ponovilo ovo što se dogodilo, da ljudi se i razbole i doživljavaju se stresovi. Naravno, nogomet je takav sport i vi ne možete u sportu znati šta vrijeme nosi. Ali moj osobni cilj je napraviti jednu grupu, jednu ozbiljnost, jednu odgovornost koja će... Mi možemo biti u krizi, ali mi moramo znati gdje želimo stići i za to moramo biti spremni. Ja pred sebe stavljam visoke ciljeve. Ja da sad, naravno, navijači uvijek vole čuti idemo u Europu. Ja prvi sam taj koji bi volio da već prvu godinu mi napravimo taj rezultat. Ali moramo biti objektivni što imamo i što nam treba da bi došli do toga. Ulaganja u današnjem sportu, konkretno u nogometu, su i u Hrvatskoj već otišla u jednom od Dinama, od Rijeke, od Splita. Znači, to su već klubovi koji su investirali i potrošili 2-3 godine da naprave svoju ekipu. Puno igrača iz Osijeka je otišlo u Rijeku. To se mora negdje osjetiti. Tako da je moj cilj napraviti jednu grupu ljudi koja će osjetiti da oni mogu napraviti, ne otići u Rijeku, nego napraviti rezultat sa Osijekom i poslije toga se plasirati u Europu, kao što se plasiralo, ja mislim, možda najviše igrača iz ove sredine, ako nije i stotinjak, po Europi. Ja osobno pred sebe sam stavio da ovdje napravim jedan posao za koji se ja neću sramiti, za koji ću ja moći reći ja sam pomogao. Gdje ću završiti? To je teško u ovom trenutku reći.
Navijački žal je stalno za tim da sve to što se događa u Rijeci, ta pozitivna rastuća priča, zašto se to ne događa, vjerojatno se moglo i trebalo događati upravo u Osijeku. A u vašem prvom nastupu, u vašoj prvoj izjavi, u prvoj rečenici ste spomenuli navijače. Ma gledajte, davnih godina uvijek sam, i kada sam se kao dijete počeo baviti nogometom, samo sam htio da imam do nekog otić kad zabiješ gol, kad nekakav potez, onaj pljesak. To je normalno. U ovome sportu, ako ti nemaš navijače, nema smisla. Bio sam trener i u klubovima gdje nisu imali navijače. To nije taj posao. To je sasvim nešto drugo. Navijači nas ocjenjuju. Navijači određuju da li mi radimo dobro ili ne radimo dobro. Rezultat je u redu. Neki put vi možete imati loš rezultat, ali ako dobro radite, navijači će to prepoznati. Navijač prepoznaje korektnost. Prepoznaje igrača koji se daje za klub, koji se daje za ekipu. I on u stvari radi pritisak kako ti moraš funkcionirati. Isto tako i na treneru. Ja kao trener, najveća obaveza, naravno, ljudi su mene angažirali, ali moja odgovornost je prema ljudima u gradu, prema regiji Slavoniji, koja ima prvoligaša i koji ima toliko navijača i ovih 7000 kojih je bilo na zadnjoj utakmici. To nisu samo ti navijači Osijek. Osijek ima puno više navijača nego onih koji dolaze na utakmicu. Tako da, nije ovo da se ja želim dodvoriti navijačima. Ovo je moj teret, moja obaveza da ja se približim navijačima sa svojim radom, da želim pomoći njihovom klubu. Jer ovo je naš klub. Ovo je klub koji mora egzistirati ne na 8. mjestu u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi. Ovaj klub mora razmišljati o višim putevima. Recite, radili ste kao trener po Europi, u inozemstvu. U zadnje vrijeme najviše godina ste proveli u Kini. Između ostalog, bili ste i u stručnom stožeru reprezentacije do 23 godine. Kakva su iskustva iz Kine, što nosite tamo u osobnom, ali i u poslovnom iskustvenom smislu? Gledajte, tamo ima 100 godina posla za mene. Ali je daleko i nema talenta. A meni kao stručnjaku, raditi bez talenta, to vam je uzaludan posao. Jer vi objašnjavate svaki dan jedne te isto, a nemate povratnu informaciju. Nemate onaj signal da te netko razumio. Ja nosim vrlo lijepa iskustva iz Kine. Jer sam radio sa puno mladih ljudi. Ima tamo isto do jedne granice talenta. Ali nije to onaj talent na koji smo mi ovdje naučili. Ja sam od zadnjih 6 godina, ja sam 5 bio u Kini. Radio sam u toj olimpijskoj reprezentaciji u kojoj smo mi morali na jedan vrlo brz način selekcionirati ekipu, ali iz jednog kadra ne širokog. Ja ću vam samo jedan podatak iznijeti. U cijelom Šangaju ima 4 ekipe. 3 su profesionalne, jedna amaterska. A Šangaj ima 18 miliona ljudi i 6 miliona ljudi u tranzitu svaki dan. Znači, na 18 miliona ljudi vi imate samo 4 kluba. Ja mislim da u Slavoniji ima 100 i nešto klubova registriranih. Neću govoriti o profesionalnima, jer to je sad drugačije. Jer tamo nema niti amaterskih klubova. Imate regije, imate provincija u kojima ima 1 ili 2 samo kluba. Znači, cijela Kina ima populaciju ogromnu, ali nogometnu populaciju vrlo skromnu. Tako da je to jedan sasvim drugačiji rad i tamo se ne može mjeriti rezultat kao što se kod nas mjeri rezultat. Tamo je trener više učitelj, odgajatelj, teško može doći do onog nivoa rada koji se zahtijeva u Europi. Evo, recite, vratili ste se iz Kine, bez obzira ste vjerojatno pratili sva zbivanja u HNL-u. Koliko, eto, spomenuli smo Dinamo, kako tumačite i kao bivši član Zagrebačkog Dinama, osvajali ste trofeje, ovu dugogodišnju dominaciju Dinama, 10 godina, 10 uzastopnih naslova, kako gledate na to i recimo eto Hajduk koji tone u sve dublju organizacijsku, igračku i bilo koju drugu? Da, kada
Ja ne želim, mene bi ljudi mogli poistovjećivati s Dinamom i sve, ali ja sam prije svega Varaždinac. I ja sam svima u stvari u jednim dobrim odnosima, ali želim biti objektivan. Mi smo doživjeli puno loših stvari u Varaždinu sa Dinamom i sa gospodinom iz Osijeka koji je bio sudac te utakmice Burilom, kada su nam na jedan ružan način naš san oduzeli, a to je da igram, da osvojimo kup. Ja sam se prije možda tjedan dana tad vratio iz inozemstva. U stvari ne tjedan dana, nego prije mjesec dana i odigrao utakmice protiv Dinama Teja i doživio jedno veliko razočaranje. Ali, gledajte, Dinamo je organiziran klub sa jasnom vizijom. Hajduk luta. Rijeka ima viziju. Lokomotivu neću spominjati zato jer to jedne to isto sa u kontekstu Dinama. Znači, patronat imaju i sve se zna. Belupo ima svoj određeni budžet s kojim barataju i da. Dok je bilo financija, oni su isto bili konkurentni. Znači, ovdje u Hrvatskoj je dosta to jasno posloženo ko može kakav rezultat polučiti. Ali tako je i u svijetu. Jednostavno, mi u Hrvatskoj moramo shvatiti. Nisu problem određene sredine, da li Osijeka, da li Varaždina, da li Rijeke, da li Splita, Zagreb. Moramo se okrenuti sebi. Ovdje, konkretno kod nas ovdje, u Osijeku, ja već govorim kao da sam 100 godina ovdje, ali nije, nemojte me krivo shvatiti. Ja se sebe ovdje hoću dati i hoću da sve svoje kapacitete dam ljudima da me iskoriste. Ovdje se mi moramo okrenuti sebi. Ja tu ne govorim o ljudima u klubu. Ja govorim o potencijalima koje Slavonija ima, bez obzira na financije, bez obzira na sve. Koje potencijale? Znači sve. Ima i ovdje dobrih firmi. Ima i ovdje interesa da bi se kroz nogomet mogli napraviti još veći poslovi. E to je stvar Hrvatske nogometne lige. Jer Dinamo je iskoristio slabosti drugih sredina, uzeo igrače, napravio jednu dobru selekciju, napravio bih čak mogu reći jedan monopol u kojem ti ne možeš više zadržati mladog igrača jer on želi ići tamo. Zašto ne bi mladi igrač odavde, iz ovog bazena, svoju afirmaciju tražio kroz ovaj klub, ljudi koji bi to sve mogli organizirati, koji bi onda preko tog nogometa, preko izlaska u Europu, preko dobrih rezultata kroz Europu napravili svoje poslove i van Hrvatske. Tako da, Hrvatska nogometna liga ima potencijal, ali se moraju, znači, regularnost, odnosi, to se mora, ali to su institucije. Na to mi ne možemo utjecati. Ja kao trener, funkcioneri u klubu, ne mogu utjecati na institucije da oni to kontroliraju. Recimo nešto o reprezentaciji Hrvatske, sigurno sve pratite. Evo, Hrvatska, Italija 1:1 u Splitu, kvalifikacijski put se izgleda dobro kroči. Pretpostavlja se da će Hrvatska završiti na Evropskom prvenstvu iduće godine u Francuskoj. Kako vi gledate na taj dio i neminovno je spomenite o tema dana i cijelog tjedna puno šire cijelom svijetu, nogometnom, ne samo nogometnom, je taj incident, ako se može nazvati, ili ispad sa tim kukastim križem koji se ukazao na travnjaku Poljuda. Kako gledate eto na reprezentaciju i na ovaj, možemo reći, jedan ružan, katastrofalan čin koji može samo skupo koštati Hrvatsku i Hrvatski nogometni savez i općenito Hrvatski nogomet? Prvo da krenemo ovo sa ružnije strane. Gledajte, ja ovo ne mogu shvatiti, ne mogu prihvatiti. Da se toliko, danas je već prošlo 4 dana od toga što se dogodilo, a da se ne zna tko je to napravio. I da neko može biti toliko bolestan u ovome društvu da se igra sa tim stvarima, i ja ne mogu shvatiti da netko ima uopće razlog da bi na taj način želio nekome napakostiti. U ovom slučaju se to ne može raditi protiv saveza. Pa ne igra Modrić za savez, Modrić igra za Hrvatsku. On je napakostio svima. Zamislite samo, ne daj Bože da se dogodi to, da
Hrvatska kao reprezentacija bude suspendirana i ne idemo na Europsko prvenstvo. Naravno, igrači su najviše oštećeni. Ali ona pozitivna klima koja se događa oko tih utakmica kada igra reprezentacija, koja je po meni, sada ću se odmah vratiti na vaše ono početak pitanja. Reprezentacija ima jedan izvrstan start u radu. Organizacijski, mislim da od selektora, od stručnog stožera, o igračkom kadru niti ne želim govoriti, jer oni su samo posljedica toga svoje kvalitete i igranja u europskim klubovima, ali su svi oni odrasli ovdje i oni su odgojeni ovdje. To što su oni dobili na dogradnju vani, ali baza im je dobra. I oni su posljedica toga. Ali put koji je zacrtao Niko Kovač sa svojim stručnim stožerom je zdrav put. I jedini normalan put u sportu. I to mora nositi rezultat. Ovo što se sve događa, ja ne bih rekao čak niti da savez reagira, funkcionira loše. Da pače, ja mislim da oni dobro funkcioniraju. Ali je opet ta briga o klubovima, o ligi i sve, to bi moglo biti sve na puno višem nivou. Zašto nije? Nisam mjerodavan, jer premalo sam unutra da znam koliko se tko s čime može baviti. I koje su to uloge svakog od tih članova o čemu on mora brinuti. Po meni, najvažnije, ovako kako ja gledam stvar, da su, znači, savezi regionalni, oni bi se trebali više brinuti o svojim klubovima, nosiocima kvalitete, a onda svi zajedno funkcionirati u savezu. Po meni reprezentacija je jako dobro vođena, polučila je dobar rezultat. Vjerujem, gledajte, kad jedni Talijani se boje prije utakmice da idu igrati u Hrvatsku, kad nas svi u Europi respektiraju kao ekipu, to ne može biti samo da je do stručnog stožera i ekipe. To znači da mi nešto imamo ovdje. Da ima težinu. I mi smo kritični, ali zašto se na institucijama ne rješavaju stvari komunikacijom? Jedino tako možete riješiti. Sa nekakvim svađama, znači mora biti konfrontacija, sukob mišljenja, mora postojati, ali ne može se netko udaljavati od toga i bježati da to se ne može riješiti. Može se riješiti. I mora biti posljedica, mora biti netko uvrijeđen, mora biti, ali to nije razlog da se ovakve stvari događaju na međunarodnim utakmicama i da ispaštaće nogomet, sigurno. Jer ova kazna, gledajte, prvo, ja uopće to nisam primijetio. Dok nisu, to je krenulo od talijanskih novinara, koliko sam ja čuo. Da li su oni bili informirani od nekoga da se usredotoče na taj dio terena, ne znam. Sigurno da je to bilo namjerno napravljeno. Ko je to napravio? Mislim da 4 dana bi se moralo iznaći. E, gospodin Besek, za kraj večerašnjeg razgovora vraćamo se naravno na Nogometnom klubu Osijek. Kao što sam rekao, vaš angažman u gradskom vrtu je prihvaćen vrlo, vrlo pozitivno sa svih i navijačkih i svih drugih strana. Ali među navijačima Osijeka je dosta skepse općenito oko situacije da se čini se, obzirom na igrački kadar, desetak odlazaka nekih ključnih igrača, dosta upitnika što će, kako će se popunjavati, dosta je, da kažemo, opreznih ili skeptika, da se možda neće na vrijeme stići sve to posložiti. Što vi očekujete? Eto, zagrizite taj kolač duboko, ali, kako bi se reklo, preuzeo taj vruć krompir u ruke. Što očekivati, eto, što poručiti navijaču u NK Osijek? Gledajte, neću reći da me glava boli, ali toliko se osjećam odgovornim prema gradu Osijeku, prema navijačima, prema svim ljubiteljima nogometa. I želio bih što prije polučiti da oni odmah vide moju viziju. Sigurno da to meni neće biti lako. Ono što navijačima je najbitnije, to je rezultat. Ali ja osobno želim da na igrače prenesem jednu svoju agresivnost koju ja posjedujem, jednu svoju angažiranost, jedan moral sportski, da mi možemo griješiti, mi možemo izgubiti, ali mi se ne možemo predati.
I mi moramo za svaku sekundu koju igrač provede na terenu, za svaku loptu koja je ničija, mi se moramo boriti. I to će biti moja vodilja. Ja ne mogu tražiti od nekoga da zabije gol ako on nema tu sposobnost da zabije gol. Ali da ti nećeš se 100% boriti za ekipu, da nećeš izgarati na terenu, to ja moram postići kod igrača. Da li ću u tome uspjeti? Koliko će mi vremena trebati? Teško mi je reći. Ali ovo što mogu reći navijačima je da vjeruju u to da ću inzistirati jedan odnos prema grbu kluba. To mora biti svetinja. To mora biti jedan zakon u kojeg se igrači moraju podrediti. Ako ne žele, otvorena su vrata. Nije prepreka ugovor. I ne smije biti ugovor prepreka. Onaj igrač koji sebe ne vidi ovdje, bolje da nas oslobodi nego da nas sabotira. To su moja razmišljenja. Gospodin Besek, hvala vam na gostovanju u večerašnjem Sportikosu. Puno sreće u osobnom i poslovnom smislu. Eto, da nekom sljedećom prilikom pričamo o uspješnim rezultatima nogometnog kluba Osijek. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Evo, cijenim gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Ja bih vas i dalje pozvao da nam se javite putem društvenih mreža ili na naš poznati mail sportikos@osvtv.hr sa svojim pitanjima, predlozima, sugestijama ili komentarima. Bilo je to sve za večeras. Ja zakazujem novi sportski susret u isto vrijeme, na istom sportskom terenu, a to znači sljedeći ponedjeljak od 18 sati i 30 minuta u novom Sportikosu. Ostanite uz program Osječke televizije. Doviđenja.